imam proće na lijepi motiva grada Grada Križevaca. U ovim trenutcima imamo jedan pjesak za našeg gradonačelnika koji reže prvo šutu naše rođendanske torte. Ovo je lijepa tradicija u našem gradu da se za svaki rođendan dana Križevaca upriličuje ovako lijepo slasno i slatko obilježavanje dana grada. Zahvaljujemo svima koji u tome sudjeluju. Sad pozivam sve da se lagano približite na naš paviljon i da dođete za svoje komade s nestrpljenjem očekujete. Mi ćemo još jednom zahvaliti gradskoj knjižnici Franjo Marković Križevci i dolazak na dan našeg grada i obilježavanje ove lijepe obljetnice. Čestitamo vam na vašem ljubavi opusu i hvala za sve lijepe dječje čaranice. Slobodno se, evo, pozivamo još jednom približiti.